Evo jedne društvene mreže Klout, koja mjeri našu uspješnost na mrežama. Ali, dakle, trebate biti registrirani s Facebookom ili Twitterom i onda ćete vidjeti vaš broj, evo moj broj sad 53, ali isto tako vidite da Klout je pronašao teme s kojima se ja bavim: education, technology, business and i social media. Društvene mreže. Ovdje dolje ponavlja, ispisuje neke moje zadnje tweetove. Evo, ovdje pokazuje u 90 dana kakav, to je znači prosjek mog utjecaja na mreži. Prosjek, evo, prije 90 dana, ovo ljeto je bio vrlo nizak 42, znači u ovih 90 dana sam podigao stvarno dosta do 53, dakle sad je 53, stvarno veliki rast u ovih 90 dana, znači nisam sjedio skrštenih ruku, dosta sam se bavio društvenom mrežom. To je 53. Sad kad ovdje bi napisali neke druge ljude koje poznajete, koje pratite, onda bi se mogli usporediti s njima kako oni stoje. Pa to vi znači možete uvijek činiti za sebe. To su neovisni vanjski mjerači na koje vi ne možete utjecati osim da radite, da se trudite, zalažete. Znači oni su, Klout je taj koji je pronašao da se ja bavim obrazovanjem, koje su moje teme. Tako, kad imate društvenu mrežu, pogledate ovaj Klout i druge pronalazite, vidite odmah čim se oni bave, nego da sad dugo ih čitate da bi zaključili. Dakle, moje su četiri teme. Twitter Boris Rasonja, 20.000 pratitelja. On je na Twitteru od, vidimo ovdje, joined od 2009. travanj, da vidim ja, kad ja sam isto nekako. Isto, kad i on od travnja, dakle u tom periodu ja sam napisao 28.000 tweetova, a on je napisao 5-6 puta više. Ja imam 1200 pratitelja, a on ima 20.000 pratitelja. I kad pogledamo Klout, njegov je 62, moj je 53, nije puno veći, a vidite koji je to veliki, veliki trud i puno. Možete pratiti pa vidjeti, dakle, kako on uglavnom se drži jednoga, to je da retvita pojedine linkove iz raznog područja. Na kraju krajeva možemo ovdje vidjeti za koja je on područja, o kojim on, kako su, kako ga je Klout profilirao, u koje kategorije. Boris Rasonja je, evo, u kategorijama fotografija, društvene mreže, tehnologija, novosti u Hrvatskoj.